Povodom obilježavanja Svjetskog dana bolesnika u organizaciji Lions kluba Vukovar i partnera održano je 7. znanstveno-stručni simpozij Dr. Vladimir Emedi. Skup je posvećen poznatom vukovarskom liječniku koji je za života bio veliki humanist i humanitarac, nositelj brojnih spomenica i odličja, te liječnik ortoped kojemu je pacijent uvijek bio na prvom mjestu. Zbog pandemije simpozij je održan u virtualnom obliku, a interes za sudjelovanje bio je iznimno velik. Hrvoje Jurković, Mirjana Semenić-Rutko, Dijana Majer i Agneza Aleksijević samo su neka od imena liječnika koji su sudjelovali u radu 7. znanstvenog stručnog simpozija Dr. Vladimir Emedi u Vukovaru. Ove godine je iznimno veliko interesovanje za ovaj skup. Znači, imamo preko 500 prijavljenih sudionika iz cijele Republike Hrvatske. Zaista nam je žao što svi ne mogu da sudjeluju na ovom znanstvenom stručnom simpoziju Dr. Vladimir Emedi. Prijavljeni sudionici su program simpozija pratili online, a predavači su bili u Nacionalnoj i memorijalnoj bolnici Vukovar. Ovo potvrđuje da pratimo trendove, da smo naprosto mala moderna bolnica koja pokušava, rečeno u žargonu, pohvatati sve novice u ovoj medicinskoj problematici. Pandemija je globalan problem, baš zato što je pandemija. Mi se do sad dosta dobro nosimo s tim. Dakle, uspjeli smo odgovoriti na sve zahtjeve ovog pandemijskog slučaja. Simpozij je održan povodom Svjetskog dana bolesnika, a kako se život već gotovo 2 godine odvija u pandemiji koronavirusa, ne čudi kako je predavanje doktorice Dijane Majer privuklo veliku pozornost. Na početku smo bili svi, mogu reći, i unezvjereni jer nam je došla nova bolest. Nismo znali kako ćemo zapravo pristupiti rješavanju problema, ali evo sad nakon 2 godine i nakon silnih nebrojeno preporuka za sve moguće sektore koje smo napisali i u suradnji sa drugim županijskim zavodima, u suradnji sa drugim zdravstvenim ustanovama, evo mogu sada nakon 2 godine reći da nam je zapravo COVID postao naš svakidašnji partner u životu. I prilagođavamo se kako koji soj stiže, mi se učimo živjeti s covidom, pojasnila je Majer. Novinare je između ostaloga zanimalo i što građane i pacijente tek čeka kada prođe pandemija. Hoće li se susresti s još većim brojem kasno otkrivenih bolesti? Očekujemo kada ovo mine da ćemo zapravo imati porast poremećaja, odnosno bolesti vezani uz mentalne poremećaje i druge kronične bolesti, poglavito neoplazme. Ginekologinja Semenić-Rutko i ovom je prilikom ukazala na problematiku višemjesečnog čekanja rezultata pojedinih testova, primjerice rezultata PAPA testa. Ono što smo mi same pokrenuli jeste nekakav ugovor ili nekakvo odobrenje od HZZO-a da naše PAPA testove šaljemo u druge laboratorije kako bi se to ubrzalo, jer sada se trenutno čeka 6 do 7 mjeseci, što za zdravlje pacijentica svakako nije dobro. Organizatori zahvaljuju svima onima koji skrbe o bolesnicima, zdravstvenim i nezdravstvenim djelatnicima te brojnim drugim djelatnicima i volonterima koji svojim plemenitim radom brinu o potrebama bolesnih i koji su u središte svoga djelovanja stavili bolesnika i njegove potrebe.